obilježavanje 100-godišnjice smrti baruna Nikole Vranicanija, obrazovanje odraslih u srednjoj školi Ban Josip Jelačić, osmi dani meda održani u Samoboru. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Muzej Brdovec i Hrvatski savez arheologa organizirali su za štićenike dječjeg doma Laduć i za djecu okolnih škola humanitarni program u povodu 100. godišnjice smrti baruna Nikole Vranicanija. Program je obuhvaćao kratki skeč, kviz za djecu i likovnu radionicu. Zanimljivim humanitarnim programom obilježena je 100. godišnjica smrti posljednjeg gladučkog baruna Nikole Vranicanija. Organizatori su na ovaj način htjeli uljepšati dan štićenicima dječjeg doma Laduć. Kako bismo djecu iz dječjeg doma Laduć upoznali sa povijesću njihovog doma, odnosno dvorca Vranicani, i kako bi ih ujedno i zabavili. Radim i u grupi Hrvatskog saveza arheologa, koja je zapravo volonterska organizacija koja povremeno ovako održava razno razne manifestacije, priredbe za djecu, razna događanja u arheologiji, povijesti umjetnosti i slično. Pa evo, ja sam po struci povjesničar i arheolog i volim ovako na nekakvi drukčiji zanimljiv način prenijeti povijest, prikazati ju zanimljivom, interaktivnom, i najlakše je tako raditi sa djecom, tako da volim to raditi. Program se sastojao od tri dijela. Likovna radionica bavila se temom heraldike, tako da su djeca jednom pomalo zanemarenom tehnikom izrađivali grb obitelji Vranicani. I to u tehnici linoreza. To je jedna grafička tehnika koja je primjerena djeci. Međutim, zbog sve manjeg broja sati likovnog odgoja u školi, htjeli smo približiti tu tehniku djeci svih, dakle, dobnih skupina, od trećeg pa do osmog razreda, i koje, dakle, osim ove djece iz dječjeg doma, pridružili su nam se i djeca iz ostalih ovih okolnih škola. Pripadnici Hrvatskog saveza arheologa predstavljali su određene članove obitelji Vranicani, nakon kojeg su zajedno s djecom odgovarali na kviz pitanja. Ja sam predstavljala barunicu Tildu Vranicani, ona je bila sestra baruna Nikole, čiju godišnjicu, 100. godišnjicu smrti zapravo danas obilježavamo. On je poginuo 1916. prema legendama na ruskoj fronti i pokopan je u dvorcu Bereci. Barunica Tilda je bila najstarija zapravo u obitelji, Nikola je bio jedini sin. Nikola je bio najmlađi sin obitelji Vranicani, dakle te zadnje loze. Krenuo je na fakultet u agronomiju u Leipzigu, ali izbio prvi svjetski rat u kojem je sudjelovao. Bio je u jednoj od najelitnijih jedinica, to je bila konjica, odnosno konjaništvo. Borio se na ruskoj fronti i tamo je poginuo, ne zna se točno kako, evo, mi smo stavili kao da je dobio metak u čelo. Nakon Nikoline pogibelji, ladučki baruni izgubili su jedinog muškog nasljednika, a Tilda u njemu živi sve do Drugog svjetskog rata, kada je protjerana od strane njemačke vojske. Time loza Vranicani zauvijek nestaje iz Laduća. Počelo je upisno razdoblje u programe obrazovanja odraslih u srednjoj školi Ban Josip Jelačić u Zaprešiću. U ponudi je nekoliko programa od komercijalista pa do hoteljersko-turističkog tehničara. U srednjoj školi Ban Josip Jelačić pokrenut je program obrazovanja odraslih, koji predstavlja pomoć u cjeloživotnom obrazovanju. Program je namijenjen za sve one koji su završili srednju školu, a žele se prekvalificirati, doškolovati ili steći uvjete za upis fakulteta. Sada je u tijeku upisno razdoblje u novi ciklus ili novu školsku godinu obrazovanja odraslih, i evo u našoj školi, srednjoj školi Ban Josip Jelačić, prijave za programe obrazovanja odraslih traju do 28. rujna. Sami upisi su 29. i 30. rujna, a prvi susret sa polaznicima imat ćemo 3. listopada. Za prijavu na program nije potreban prijemni ispit ili neki drugi uvjeti. Dakle, može se bilo tko prijaviti. Ono što je jako važno kod prvog razgovora sa zainteresiranima je njihov motiv za upisivanje programa. Najčešće se dešava da je netko završio trogodišnji program i želi u četverogodišnji. Ako su u pitanju srodni programi, onda je to dosta jednostavnije. Ako su nesrodni, onda ima malo više, da tako kažem, posla, ali to je normalno, jer se obrazovanjem i kroz sustav obrazovanja odraslih stječe ravnopravna svjedodžba, ravnopravna javna isprava u našem obrazovnom sustavu.
Škola u ponudi ima nekoliko trogodišnjih te četverogodišnjih programa. Dakle, Srednja škola Ban Josip Jelačić ima u ponudi trogodišnje programe prodavača, kuhara, slastičara i konobara, a četverogodišnje programe komercijalist, turističko-hotelijski komercijalist, hotelijersko-turistički tehničar i ekonomist. Svi zainteresirani više informacija mogu saznati na stranicama škole ili na telefon 01 33 99 984. Glavni samoborski trg za vikend je po osmi put bio u znaku meda i pčeljenih proizvoda. Razlog tome je već tradicionalna manifestacija Udruge pčelara Samobora i Svete Nedjelje, na kojoj su posjetitelji mogli degustirati i kupiti razne vrste pčelinjih proizvoda, ali i naučiti o njihovim dobrobitima. Medovi likeri, poslastice, sapuni i kozmetika od meda samo su dio velike ponude koju su na glavnom Samoborskom trgu povodom osmih mednih dana predstavili pčelari Samobora i Svete Nedjelje. Upravo je med već stoljećima poznat po svojim dobrobitima, a koristi se u razne svrhe. Za jačanje imuniteta, za zdrav život, zdravije nego šećer. Može se konzumirati bez obzira kakvu bolest imate, znači možete imati šećernu bolest, med možete konzumirati. Dobar je za kožu, znači u kozmetici isto jako dobar. To je to. Danas je neki trend da se ljudi okreću alternativnim načinima liječenja, a pčelarstvo je jedno od bitnih takih liječenja kroz pčelarstvo, jer ta apiterapija, u biti možeš se liječiti sa svakim od proizvoda koje proizvode pčele. Pčele, znamo, proizvode 6 proizvoda. Osim meda, proizvode pčelinji otrov, proizvode pčelinji vosak, proizvode propolis i skupljaju ga, skupljaju pelud ili cvjetni prah i matičnu mliječ. Izlagači već godinama sajam koriste za razmjenu iskustva u proizvodnji raznih proizvoda, a u ugodnom društvu sajam im je i odlična prilika za promociju. A znači nam čisto da se vidimo, da malo izmijenimo iskustva s kolegama, da se podružimo. Koristi, više imamo druženje. Ovo je nama svima iz naše udruge najbitnije druženje, da malo izmijenimo iskustva i saznanja. A kupaca i bude, mi smo zadovoljni s tim i tako. Uglavnom je, bude nam lijepo. Raznolika ponuda zdravih proizvoda oduševila je i brojne posjetitelje. Dobro je sve skupa. Je prilika da se kupi i tako. Što se tiče meda, njega obožavam. Svako jutro ga uzimam, makar kako ga imam doma, tako iz navike, i mislim da mi samo može koristiti. Pred pčelarima je sad zimska stanka, a na proljeće ponovno kreću u proizvodnju. Svoje će nove proizvode, na sreću ljubitelja meda, zasigurno ponovno na jesen predstaviti na novim mednim danima. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, sutra od 8.30 do 14 sati u prekidu opskrbom električnom energijom bit će sljedeće ulice u Jakovlju: Toplička od broja 61 do 181 te od 54 do 200, Fijanova od broja 27 do 35A te od 76 do 100, Svete Doroteje od 75 do 97 te od broja 118 do 240. Policija je tijekom proteklog dana zabilježila 2 prometne nesreće i 1 krađu. Više informacija o događajima slijedi u izvješću. Dana 19. rujna dogodila se jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom u gradu Zaprešiću na križanju ulica Kalamirove, Bana Josipa Jelačića i Industrijske, i jedna prometna nesreća sa ozlijeđenim osobama koja se dogodila u mjestu Luka u ulici Dubravka Ožegovića kod broja 3. Od kaznenih djela bilježimo jednu krađu koja se dogodila u mjestu Donja Bistra u Krapinskoj ulici. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme, a do tada, doviđenja.